Ja to što napadam do kupa. Ja sam navikao. Više navikao što je bilo bolje. Ja uvijek pola 7, tu sam Ista je, nema razlika. Ne, hvala, ko ovaj. Idemo Sandi. Ovaj baš mi bebas. Lezo. Sljedećom ocenom će se takmičiti za najljepšeg veterana današnje izložbe. Bravo, cure.
pobjedom. Pretvaler. A i belgijski jedan ovčar se tu našao, on je u starosti 8 mjeseci, ako se ne varam, da je 8 mjeseci. On je također u konkurenciji. Evo njemački ovčar od 4 mjeseca i 3 pata, ako se ne varam, sada je pogled kretanja. I još završni je belgijski ovčar, gospodin Maksičiću, 8 mjeseci star. Veterani su, nadam se, spremni, ako se ne varam, imali smo veterana šapanjskog psa, imali smo Baraka, da li možda uvira još veterana od svega toga? Kod Matičiću imamo na užu konkurenciju za bokser njemački, jel? Malinois, jel? Ja kako se ne znam reći, nekad je čestitka sudije dečeva bilo kojeg pahara, pa su danas ova 4 takmičara napustili ring, znači sa tom čestitkom, a prvo, drugo i peto mjesto će podijeliti njemački ovčar, njemački bokser i belgijski ovčar Malinois. Gospodin Matičiću na 3. mjesto čestitke. Dobro. Treći je njemački ovčar. Malinois je danas druga, a bokser je danas prvi i on je najljepše štene na toj dobi. Da li su pehari spremni, već postavljeni na pobjedničke postoje. U konkurenciji veterana, kao što sam rekao, imat ćemo evo šampanijsku Željku Šaltominca. Željka je stara 14 godina, ako se ne varam, i što je rijetko se sreće na izglednom psu u tako dobroj kondiciji, a u tim godinama. Eto, čestitke, a gospodin Matičić će izabrati i nagrade veterana. Da li imamo još veterana koji su u konkurenciji za najljepšeg veterana? Evo prvo. Izvinite za ovaj lapsus između veterana i veterinara. Dragima, dosta je bilo svega Janović da se ne udođe. Dobro. Evo. Na prvo mjesto je obzirom, evo kako gospodin Matičić kaže, obzirom da je lovac, on preferira južne posljednje, pa je Barak bliže srcu je na prvo mjesto, a Šarpaninac je drugi, znači drugi prolazno. Da li imamo odgajivačkih parova?
Da li ima prijavljenih odgajivačkih parova? Danas, znači, Bužjak Željka, isto vlasnik, ocjenjen je najmanja ocjena vrlo dobar. Sad je odigni rep, pa vidim. Prestala se i svađati sa drugim. Paula. Ona da idu srpski. Ovdje mulo, lovim do 6, do 7, 10, ali nisam da čekam se. Odgajivačkih grupa, da li je danas imamo prijavljenih najmanje 3 psa? Danas ocjenjeni najmanje vrlo dobrom ocjenom. Da, naravno, znači iznad 9 mjeseci, koji su to isto u majici ili od više majke